Danas raspravljamo o Prijedlogu zakona o zaštiti i očuvanju kulturnih dobara. To je jedan pozitivan zakon koji ima puno pluseva o kojima bismo trebali danas razgovarati, no tužno je da o tom zakonu zapravo danas raspravljamo u nekakvim grčevitim okolnostima dnevnopolitičkih natpisa u novinama i da ni na ovom zakonu toga nismo mogli izbjeći. U svakom slučaju ja ću pokušati kroz ovu raspravu zapravo uopće ne ulaziti u taj segment, nego se koliko je to god moguće držati materije koja je danas na dnevnome redu. Stoga ću reći u ime Kluba Socijaldemokrata da je pohvalno da se nakon gotovo 20 godina pojavljuje novi prijedlog zakona o kulturnim dobrima. Znači sad više ne govorimo samo o 20 godina, već govorimo i o drugom stoljeću. I potpuno je jasno da u tim okolnostima u kojima danas raspravljamo postoje novi elementi zbog kojih bi zakon trebalo unaprijediti, da bi trebalo uzeti u obzir sve ono što se u tim godinama promijenilo, da bi trebalo uzeti u obzir nove materijale, nove razvojne metode, nove metode u građevini, u konzerviranju itd. i da to u svakom slučaju jest nešto što treba podržati. Isto tako treba podržati i naglasak na struku. Treba podržati daljnju zaštitu kulturnih dobara u Republici Hrvatskoj. Nisam sigurna, bez obzira na nakanu ovoga zakona i na sve ono što on predviđa kao pozitivne pomake, koliko će to zapravo biti dovoljno riješiti samo jednim zakonskim aktom. Kao što sam i u samoj replici iznijela, malo me je strah svih mogućih kapaciteta, ne samo u središtu Ministarstva kulture, već na terenu u Hrvatskoj, jer nisam sigurna, ministrice, da vi sa sigurnošću možete baš svugdje dati ruku u vatru da se postupa i prema sadašnjim propisima, jer zasigurno ima nekakvih prostora u kojima su ljudi na terenu već pronašli određene rupe u zakonu i gdje vladaju neki drugi zakoni, neću reći zakoni kapitala i velikih sredstava, pa se neke stvari tumači na ovaj ili na onaj način. Nažalost, to je činjenično stanje, toga smo svi svjesni, to smo svi prošli u Republici Hrvatskoj, to čitamo u medijima i imamo niz sudskih sporova koji o takvim stvarima govore. Znači, ne govorimo samo o devastaciji kulturnih dobara, ne govorimo samo o devastaciji urbanog prostora, ne govorimo samo o devastaciji arhitektonskog prostora i zapravo prostora koji su zaštićeni, već govorimo i o tome da je vrlo teško kada se nešto u prostoru intervenira to ukloniti i vratiti u prvobitno stanje. I zato nije čudno da danas ovdje kolege nekoliko puta opetovano se vraćaju na radove koji se sada događaju u Karlovcu. Imali smo situacije gdje nam se u jezgrama urbanih sredina koje su pod zaštitom kao kulturne cjeline događale razne devastacije u prostoru, gdje se je dogodilo da su te građevinske dozvole ili rješenja o gradnji zapravo zaobišla neke konzervatorske urede i da zapravo ta rješenja nisu bila u potpunosti evidentna ili potpuno jasna, moglo ih se tumačiti dvojako. Pa evo, neću ja puno o toj temi duljiti, daću samo jedan primjer jednog velikog hotela u Crikvenici. Mislim da su svi upoznati sa tim slučajem, tamo negdje još 2016. pa do danas se raspravlja o tome na koji način su određene visine same građevine koja bi smjela ili ne bi smjela biti izgrađena na tom prostoru, što su rekli konzervatori, otkuda su krenuli, na koji način je to u građevinskom, u samom postupku dobivanja ishođenja glavnog projekta i građevinske dozvole zapravo bilo evidentirano, što je nulta kota i otkuda se zapravo mjeri i na koji način se definira sedam katova, da li je to po svega 2 metra između katova ili dolazimo do više od 3 metra. Vi vjerojatno znate o kojem slučaju govorim. Dakle, to ljudi vide. Ljudi vide na terenu da ima različitih postupanja u različitim sredinama i da, nažalost, unatoč vrijednim ljudima, unatoč vrlo stručnim ljudima koji rade u određenim ispostavama konzervatorskih službi, ima i onih situacija kada govorimo o kukolju, kada govorimo o ljudima koji su na neki način
ja ću sada reći možebitno i korumpirani da nešto rade u drugačijem smjeru. Stoga sve ovo što ste vi predvidjeli u zakonu da bude jednostavnije, da bude brže, da bude ujednačenije, to je nešto što ćemo uvijek podržati, što ćemo pohvaliti i iza čega ćemo stati. Mi bismo voljeli kada bi, i vidimo da zapravo pokušavate naći i alate kojima bi se na neki način stvari koje se ne čine dobro i koje u prostoru ne odgovaraju stvarnome stanju na neki način i sankcionirale. Mislimo da treba dati jaču snagu i veći prostor samom inspekcijskom sektoru i zapravo cijeloj toj priči stvarne zaštite, da treba uvijek zaustaviti radove ako bude bilo kakvih sumnji, a kada kolega Opara govori o arheološkim nalazištima, ona moraju imati uistinu posebni status u Republici Hrvatskoj, ne samo ona na kopnu, već i ona u podmorju, jer to je jednako stvar koju ne smijemo dozvoliti da se devastira i koja mora ostati kulturno dobro. Kada govorimo općenito o kulturnom dobru, onda smo svi mi uvijek ponosni i volimo govoriti kako je Hrvatska prepoznatljiva upravo o tim vrijednim kulturnim cjelinama, o vrijednim prostorima, o vrijednim središtima, posebno uz Dalmatinsku obalu i na otocima, koji sada jesu u funkciji turizma, koji jesu u funkciji razvoja, koji jesu u funkciji gospodarstva i tu bi trebalo po našem mišljenju staviti dodatno težište upravo na one prostore koji postižu maksimalne cijene u kvadratnim metrima, gdje svi na oko vidimo da dolazi ipak do devastacije određenih prostora, da dolazi do množenja kvadratnih metara koji prelaze u funkciju turizma, da dolazi do nekakvih radnji i intervencija u prostoru koje tamo ne pripadaju i koje zapravo smanjuju i narušavaju te naše vrijedne kulturne cjeline. Što za Hrvatsku znači biti upisana na listu UNESCO-a? Mislim da ne trebamo govoriti, jer mislim da ako idemo po kvadratnom kilometru ili po broju stanovnika, da smo u samom vrhu svjetskih broja svjetskih upisnih nematerijalnih i materijalnih dobara na listu i znamo što znači kada se uopće procedura prolazi, koliko je teško dokazati i proći sve ono da dokažemo autohtonost i stvarnu pripadnost takvim cjelinama da budu pod zaštitom. I mislim da je naša obveza generacijska ili svaka druga da to zaštitimo i da to ostane iza nas, da to još dodatno unaprijedimo. I onda zapravo kada vi govorite onako, pa na neki način i kako bi rekla, malo i docirate da nije sada ovdje mjesto Ministarstva kulture da brine o tendama, da brine o klimama, da brine, neko mora o tome brinuti. Dakle, ako je uočeno da lokalne jedinice nemaju kapacitet da zaštite određene sredine i od toga, onda po nama netko treba biti iznad tko će imati određenu mogućnost djelovati, pa i da onda te jedinice lokalne samouprave dobe upozorenje, ne pojedini možda izvođači radova, ne pojedini investitori, nego upravo oni koji su takvu devastaciju dozvolili. Jer sve to u konačnici je devastacija prostora, onoga što je u Hrvatskoj najvrednije. Mi nemamo veće vrednote u Hrvatskoj od našeg prostora i naših ljudi. Dakle, zadaća nam je to zaštititi. Zadaća nam je to zaštititi kroz svaki akt i naći ujednačene modele na kojima će jednako vrijediti prostor i u Dubrovniku, prostor i u Zagorju, prostor i u Čakovcu i u Starom gradu Varaždinu. Znači da se oni koji ga trebaju štititi ponašaju po istim pravilima, bez obzira iz koje da li političke opcije, da li nekog drugog opredjeljenja dolaze. Znači, ne bi smjelo biti nikakvih, a nažalost i to se je događalo, popusta, reći ću tako, za prostore koji su nam od interesa jer u njima
imamo kolegice i kolege koji eventualno obnašaju vlast i gdje bi možda na neki način malo trebalo pogodovati investitoru koji će sutra, preko sutra otvoriti značajan broj radnih mjesta ili dovesti neki veliki hotel koji će eto tako stršati u prostoru, a zapravo će u konačnici nakon tog kratkotrajnog rješenja od zapošljavanja možda stranih radnika devastirati isključivo prostor. Dakle, ovo je prvo čitanje ovog zakona na tragu onih prijedloga koje su kolegice ovdje izrekle i kolege i mi se priklanjamo. Isto tako ono što je rekla Udruga arhitekata, mislimo da je silno bitno, koji smo bili u jedinicama lokalne samouprave i koji smo pokušavali provoditi urbanističke natječaje za dobivanje urbanističkih rješenja, znamo koliko je to teško, cjelovito, slojevito, dugotrajno. Znamo na koje prepreke nailazimo. Bilo bi nam drago da se takvi postupci usklađuju, da imamo vertikalnu usklađenost, znači da se točno u istom trenutku mogu umrežiti svi oni koji trebaju dati određene odgovore kako bi u nekakvom realnom okviru i realnim rokovima dobili sva potrebna rješenja i sve potrebne dozvole za kvalitetnu gradnju koja je u skladu ne samo sa očuvanjem kulturnih dobara nego i sa cjelovitošću arhitektonske i urbane cjeline. U tom smislu mi ćemo ovom zakonu naravno dati zeleno svjetlo, nadajući se da ćete uvažiti niz ovih prijedloga koji idu dalje, da ćete imati dovoljno snage unutar Vlade Republike Hrvatske da osnažite kapacitete Ministarstva kulture i medija, da zadržite kvalitetne ljude koji znaju svoj posao i da se definira koliko nam određenih konzervatora još treba, da ih školujemo, da ih obrazujemo i da ih upoznamo sa procedurama i da zapravo zaštitimo ono malo što nam je ostalo od prostora kako bi ljudi ostali i našli ovdje svoju budućnost, bilo u turizmu, bilo u nekim drugim granama koje znače napredak. Hvala.